Ekonomski fakultet u Osijeku jedan je od najstarijih fakulteta istoka Hrvatske. Ove godine slavi 60. obljetnicu postojanja, a proslavit će ju u dva navrata. Prvo će biti svečana proslava za visoke uzvanike iz akademskih ustanova, a druga će biti predstavljanje spomenice AVE OS Ekonomija, koja je koncipirana u 60 poglavlja, jer obilježavamo 60 godina, tako da je svako poglavlje jedna od minuta u 60 godina. Tamo će se moći pročitati o povijesti fakulteta, o njegovom razvijanju, informacijama o postojećim programima, ali i zanimljivosti poput koje je najčešće ime na fakultetu i koliko je ispita ukupno do sada položeno. A kako izgleda na posljednja 60. minuta fakulteta? Jedna novost i ove akademske godine novi je preddiplomski sveučilišni studij. Mi smo dosadašnjih 7 studijskih programa objedinili u jedan koji smo nazvali poslovna ekonomija, ekonomija i poslovna ekonomija. Dakle, student nakon 3 godine dobit će svi jednako akademski naziv, a to je sveučilišni prvostupnik ekonomije, ali će imati širok spektar znanja i kvalifikacija za široki spektar zanimanja. Nakon čega će se moći specijalizirati za različite diplomske studije, bilo na ekonomskim fakultetima u Hrvatskoj, bilo u inozemstvu. Specifično za naš fakultet, na što smo ponosni, je činjenica da smo među prvima institucijama u Republici Hrvatskoj koje su uvele stručnu praksu kao dio obveznog kurikuluma novog preddiplomskog studija ekonomija i poslovna ekonomija, i u budućnosti ćemo raditi da uspostavimo što je moguće veću bazu poslodavaca koji će dati našim studentima mogućnost obavljanja prakse. 60. obljetnica povod je i za uspostavu nagrada u 3 kategorije. Dodjeljivat će se znanstvenicima iz područja ekonomije, gospodarstvenicima iz 5 slavonskih županija, te bivšim i sadašnjim zaposlenicima fakulteta koji su dali svoj doprinos razvoju.